Zovem se Danijela Grgić, imam 19 godina, atletičarka sam i trčim 400 metara. Mislim da je najbitnije kod trčanja na 400 metara ima dobru glavu, da to možeš podnijeti. 400 metara je jedna u biti u sportu specifična disciplina, napor je izvanredan i kažem u ostalim sportovima gotovo nepoznat. Znala sam i povraćati, ali mislim da to sve ide uz to, tako da je već ono... Kad su me ljudi pitali poslije kako sam se osjećala, to se jednostavno ne može opisati, to je stvarno i zaboravi se sva bol i da mi je bilo teško i sve. Kad sam postala svjetska prvakinja, bilo je rečeno da će se tu promijeniti nešto, da ćemo dobiti tu dvoranu, ali nažalost se još ništa nije promijenilo. Mislim da se mi možemo pohvaliti da treniramo u najlošijim uvjetima na svijetu. Niko u ovim uvjetima ne trenira. Preostalo je još 83 dana do olimpijskih igara u Pekingu. Ne treniram sad već skoro 2 tjedna. Ne mogu trčati, to je ono najgore, da sad ne mogu nešto drugo, to ne bi bilo strašno, ali ne mogu trčati, pa je to. Obično je to dosta profana tvrdnja, ali Amerika je kao zemlja šanse. Ja bih htio da i Hrvatska bude zemlja šanse. Neki dugoročni cilj su olimpijske igre u Londonu 2012. godine, gdje se ja nadam medalje. 2010. ćemo dobiti dvoranu u Zagrebu i imat ćemo 2 godine prije Londona normalne uvjete za trening. I ja mislim da je to nešto što je realno očekivati. Pokušavam se vratiti. Da li ću uspjeti, ne znam. Ali osjećam da sam već uspjela, jer sam tu, jer nisam odustala.